Tjedan iza nas obilježila je oslobađajuća presuda hrvatskim generalima u Hagu. Tim povodom izjavom se oglasila i Komisija Justicije et Pax Hrvatske biskupske konferencije. Komisija Pravda i mir Hrvatske biskupske konferencije izrazila je zadovoljstvo haškom presudom našim generalima. Konačno je na Haškom tribunalu izrečena pravedna presuda koja poštuje istinu i ono što se stvarno dogodilo u Domovinskom ratu, a to je da nije bilo planiranog zločina i da Republika Hrvatska nije počinila etničko čišćenje, ističu u komisiji. Presuda nedvojbeno naznačuje tko je agresor, odnosno razlučuje agresora i žrtvu, apostrofira počinitelje zločina protiv mira. One koji su se ogriješili o moralne norme u ratu valja pravedno kazniti kako bi se ponovno uspostavila pravda. I upravo zbog toga je važno da se otkriju upravo oni koji su zločine počinili, kako zločine nad civilima u Vukovaru, Bihaću, Bačinu, Škabrnji, Dubrovniku, Karlovcu, svakako tako i nad srpskim civilima u Gruborima i Varivodama. Za istinski mir potrebno je više od pravednosti, potrebno je oprostiti. Pedagogijom oprostiti i tražiti oproštenje otklanja se svaki osjećaj mržnje, mraka i duhovne zarobljenosti, kako bismo uistinu bili slobodni, poručuje Komisija Pravda i mir. Jučer je Zadar proslavio svojeg nebeskog zaštitnika Svetokrševana. Misno slavlje, ujedno i misu zahvalnicu za oslobađajuću presudu hrvatskim generalima, u katedrali Svete Stošije predvodio je zadarski nadbiskup Želimir Puljić. U propovjedi nadbiskup je istaknuo da je haškom presudom završena višegodišnja pravna i druga borba za obranu dostojanstva Domovinskog rata. Na misi je bio i general Ante Gotovina koji se pomolio na grobovima zadarskih nadbiskupa Ivana Prendže i Marijana Oblaka. Ostajemo i dalje u Zadru gdje smo u budućim smjernicama Katoličke crkve u Hrvatskoj i bitnim društvenim pitanjima razgovarali s novim predsjednikom Hrvatske biskupske konferencije, zadarskim nadbiskupom Želimirom Puljićem. Naš gost je zadarski nadbiskup i novoizabrani predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, monsignor Želimir Puljić. Čestitam na izboru. Gospodine nadbiskupe, nakon slavonskog nadbiskupa sada je dalmatinski nadbiskup postao predsjednik Hrvatske biskupske konferencije. Hoće li to donijeti neke promjene? Hvala na čestitkama. Evo ta vaša distinkcija slavonski, dalmatinski posjeća onu staru hrvatsku neku klasifikaciju da Hrvatsku zapravo čine ti pokrajine ili dijelovi Hrvatske, panonski, gorski, primorski. Pa u tom duhu rekao bi da nije vodila nas ta ideja da neko sad mora doći iz dalmatinske nakon slavonske, ali uistinu ja zahvaljujem biskupima koji su svojim izborom dali povjerenje, izabrali me. Ja znam da to nije lako, ali evo, Bog će pomoći što kažu i uzdamo se u njegovu pomoć. Ali ne objavljujem neki program, niti obećajem neke promjene, nego u stilu onoga što biskupska konferencija od nas traži, što naša služba zahtijeva, evo učinit ću, pokušat ću biti vjeran onome što crkva od nas traži. Često u javnosti možemo čuti kako se napada crkva, svećenici, biskupi, što se oni imaju miješati u spolni odgoj, u pobačaj, u eutanaziju. A koja je to javnost? Ja bih volio ovdje da napraviti jednu zaista razliku. Ako ima medija, ima ljudi kojima vjerojatno ne odgovara govor crkve, ima ljudi koji razmišljaju drugačije, ali mi živimo, ako smijem tako reći, u jednom demografskom društvu, valjda i crkva se smije javiti, nastupiti, reći što ona misli, što govori, što zastupa i što naučava. U tom vidu ne vidim straha od toga napada, ali ne vidim isto tako i bojazni da crkva neće nastaviti braniti ono što i naučavati ono što je primila kao svoj zadatak i nalog. I mislim da ne bih volio, kažem, da se previše polarizira ovo napad na crkvu, ali činjenica jest. Zaista mi smo, kao što i sami primjećujete, u vremenu u kojem vjerojatno nismo ni očekivali, ali neke nepotrebne tenzije se stvaraju, neke nepotrebni napadi na crkvu, ali crkva je obvezna pronositi ili prenositi ono što je primila u nalog. I to je njen zadatak. Bilo to zgodno ili nezgodno, kako kaže Sveti Pavao,
Zato i ne plašimo se tih napada. Ali žao nam je ponekad, evo, kao da javnost, kao da je to, ja znam da moji vjernici nisu uopće protiv onoga što ja govorim. Crkvi se često prigovara kako troši puno novca na zgrade. Što ćete vi učiniti po tom pitanju? Radit ću ono što smo i do sada radili. Mislim, ja nemam razloga da, ne bih najprije rekao da crkva nije transparentna kako je se često predbacuje. Svi naši ordinari, sve naše biskupije transparentno vode kud se novci troše. Imaju pravo ljudi znati koji to daju. Dakle, i u tom smislu možda javnost ima pravo znati u što troši novac onaj što se dobiva iz državnog proračuna. Ali jasne su i propozicije. Dakle, od onoga što troši ide trećina na udržavanje klera, trećina na obnovu ili gradnju novih crkvenih objekata i trećina ide za potrebne, za siromašne, za Caritas. Možda u treću dimenziju mi premalo reklamiramo. Baš potaknuti konačno i Isusovim nalogom, neka ne zna desnica što čini lijevica i obratno. Ali vidi onaj koji treba vidjeti. I zato nema nekih novih programa, ali idemo u tom planu i obnavljati crkve i graditi ono što treba graditi, no, ako treba i škole, mi smo zainteresirani vrlo i za škole i za druge institucije, ali pogotovo pomagati onima koji su potrebni. U tom stilu, mislim, duhu nema nekih novih programa. To je već stara, uhodana metodologija kojom se crkva služi već tisućljeće i nastavit će tako i dalje. Sada jedno pitanje koje se više odnosi na zadarskog nadbiskupa nego na predsjednika HBK. Jučer ste proslavili Dan grada i blagdan Svetog Krševana, a bio vam je i general Ante Gotovina u posjeti. Jest, bilo je svečano. Krševan je zaštitnik grada, malo poznat u širem okružju, osim u zadarskoj nadbiskupiji, ali to je bio jedan pravi vitez, ako smijem tako reći, kršćanin koji je bio vjeran svojim rimskim zakonima, propisima u vrijeme Dioklecijana živio, dakle pokoravao se caru koji je progonio kršćane. Bio je vjeran, rekao bih onim, ali je bio vjeran evanđelju. I zato kažu pravi vitez, bio je kateheta, vjeroučitelj Svetoj Stošiji. I zato mi je drago da je i na toj misiji koja je, evo, svake godine se svečano slavi u našoj prvostolnici, bio, ako smijem tako reći, naš suvremeni vitez, general Gotovina, zbog čeg smo se oslobođenja iz zatvora uistinu svi obradovali i osjetili u tom činu da je konačno rat prišao kraju, kako i on sam rekao, i da nam se valja sad okrenuti budućnosti. Bilo je svečano lijepo i Bogu hvala da smo to mogli tako svečano proslaviti. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala i vama i pozdrav svima koji vas slušaju i gledaju. Molitveno jedinstvo prije presude hrvatskim generalima te jedinstvo u zahvalnosti nakon nje Božje je čudo koje ne smijemo zaboraviti. Istaknuo je to kardinal Bozanić na otvaranju svećeničkog dana Zagrebačke nadbiskupije ovoga ponedjeljka u Međubiskupijskom sjemeništu na Šalati. Slijedi blok najvažnijih vijesti iz zemlje. Pod sloganom Žrtva Borova naselja za Hrvatsku u ponedjeljak je nastavljeno obilježavanje žrtve grada Vukovara. Organizirale su ga članice udruge Vukovarske majke, kojima su se pridružile i žene u crnom iz Srbije. One svake godine polažu vijence i pale svijeće na mjestu stradanja kod Borova komerca. Nakon izricanja oslobađajuće presude hrvatskim generalima, žene u crnom zahtijevale su da se srbijanski predsjednik Tomislav Nikolić javno ispriča hrvatskom narodu. Najmlađi je poginio. Je li strašnije ono što znam ili ovo što ne znam? Mislim da je još strašnije ovo što ne znam već 21 godinu, ne znam ništa. Dojava je bilo svakak i s one strane, ali niko mi nije rekao istinu. Kolona sjećanja prošla je ulicama naselja do župne crkve Gospe Fatimske, gdje je slavljena misa za sve poginule i nestale. Predvodio je dubrovački biskup Mate Uzinić. U Vukovaru je problem što mnogi još ne znaju kako su završili neki od njihovih. Moramo pamtiti zbog onih koji su dali svoje živote zbog žrtava, dakle ne toliko zbog zločinaca. Njima trebamo pokušati oprostiti. U propovjedi stavio je naglasak na riječi generala Gotovine: rat pripada prošlosti, okrenimo se svi zajedno budućnosti.
Ovotjedni blagdan Gospe zdravlja svoju nebesku zaštitnicu posebno svečano obilježila je istoimena Splitska župa. U prepunoj crkvi središnje misno slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Majki je stalo do zdravlja svoje djece. Zdravlje nije samo tijelo i odijelo. Zdravlje uključuje i dušu i duh. Gospa je uvijek ide o zdravlje ili ančel ili uvijek je Gospa. Meni bi otac reka, Gospe ti je i u stini sakrivena, svukud je Gospe. A posebno se štuje, svi vapimo zdravlje. Sve moguće onima koji vjeruju, kazao je nadbiskup Barišić u propovjedi osvrnuvši se na nedavno oslobođene generale. Meni je drago da je ponovo naša domovina doživjela jedan ponos, povezana, zajedništvo. Monsignor Barišić osvrnuo se i na čovjeka današnjice koji, kako je rekao, postaje općinjen sobom, a kako je ovo godina vjere, poručuje nadbiskup, treba svima nama još više međusobnog razumijevanja i molitve. U novoj zgradi Osječkog vikarijata odvijat će se uglavnom pastoralni rad. Uz taj dio objekt ima i stambene te administrativne prostore. Budući da je sjedište nadbiskupije u Đakovu, oduvijek je postojala težnja da i u Osijeku, najvećem gradu Slavonije i Baranje, ima prikladne prostore. Osijek je zaslužio pogotovo da u novije doba da mu se posveti pozornost. On postaje sveučilišni grad, on postaje jedna određena metropola Slavonije. Djelatnost nadbiskupijskog pastoralnog centra obogatit će sadržaje grada Osijeka, posebice u vjerskom smislu. Zato što će ovdje biti omogućen pastoralni rad sa svim dobnim skupinama, možemo reći od djece do odraslih, do onih koji su potrebni i, rekli bismo, njege. Radovi na obnovi Osječkog vikarijata trajali su 5 godina. U obnovu zgrade nekadašnje plućne bolnice i dogradnju depadanse uloženo je 28 milijuna kuna. Objekt je površine 3000 četvornih metara. Tijekom današnjeg misnog slavlja na blagdan Krista kralja, Papa je u kardinalski zbor uveo 6 novih kardinala.